Evo, dobar dan još jednom svima. Evo, sazvana je ova sjednica, odnosno presica, ponukana prošle tjedne izjavom dogradonačelnice Dolenec. Naime, dogradonačelnica Dolenec je tom jednom izjavom srušila 50-godišnji san stanovnika zapadnog dijela grada Zagreba o Jarunskom mostu. Nažalost, evo moramo konstatirati da amaterima iz Možemo rješavanje svakodnevnih životnih problema naših sugrađana očito nije prioritet, ali ideološko kadroviranje i obmana birača jest. Prošlo tjednom izjavom dogradonačelnice kako projekt Jarunskog mosta više nije prioritet u gradu Zagrebu jer su se okolnosti, kako ona navela, drastično promijenile. Preko noći i neargumentirano srušen je san i potreba stanovnika zapadnog dijela Zagreba za povezivanjem Ilice kroz ulicu Oranice preko Zagrebačke ceste na Petrovaradinsku pa Jarunskim mostom spojen na Jadransku aveniju. Jarunski most bi uvelike ubrzao ulazak u zapadni dio grada, smanjio bi gužve u Novom Zagrebu, Trešnjevci i na Savskoj ulici. A kao glavni argument, gradonačelnica je postavila pitanje da jesu li građani svjesni kuda ta trasa prolazi. Pa je navela da je tako da i ta trasa prolazi kroz novo izgrađeno naselje Vrbani 3. Tu sam se na kraju krajeva ja i osobno našao pogođen, jer kao što znate, evo, tu imate i ucrtanu tu trasu koja je odavno predviđena, koja prolazi, znači kao što sam sad rekao, od produženja Vrapčanske preko ulice Oranice, kroz Zagrebačku cestu na Petrovaradinsku, koja prolazi kroz mjesni odbor ili naselje Prečko. Znači, ni blizu, evo, ovdje se nalazi Vrbani 3, a ovo vam je trasa Jarunskog mosta. Žalosno je da dogradonačelnica grada Zagreba ne poznaje svoj grad. Potreba, s druge strane, kako je navela dogradonačelnica, okolnosti se jesu drastično promijenile, ali ne u ovom smislu da prolazi kroz Vrbane 3, nego promijenili su se na način da je doista izgrađeno još dosta novih naselja, kao i to već spomenuto naselje Vrbani 3, pa preko puta u blato se strašno proširilo s ove strane na Trešnjevci i u Španskom, u Prečkom je praktički skoro još jedno novo naselje niknulo i s time ne da se drastično promijenile, nego se potreba za još jednim mostom je postala još važnija i kudikamo životno važnija za stanovnike zapadnog dijela grada Zagreba. A kad govorimo o svijesti, i to je gradonačelnica spominjala, valja obavijestiti do gradonačelnicu, da, građani su itekako svjesni. Svjesni su da je ovo još jedna u nizu obmana ove vlasti. Na kraju krajeva, sa time, samo se nastavlja politika prekršajnih obećanja prethodnog gradonačelnika. Ja ću vas samo podsjetiti na kronologiju. Znači, još 2003. godine je u generalni urbanistički plan ucrtana ova spomenuta trasa, znači proširenjem Vrapčanske ulice, ulice Oranice, Zagrebačke ceste, Petrovaradinske ulice, Jarunskog mosta i spoja s Jadranskom avenijom. 2007. je izrađen projekat izgradnje mosta, 2011. je izdana prva lokacijska dozvola, 2020. je zatražena nova lokacijska dozvola i obećano je pokretanje izrade parcelacijskih elaborata, njihove izrade i ovjere, projektno-tehničke dokumentacije. 2021. je bilo i uvršteno i u proračun grada Zagreba izrada glavnog izvedenog projekta. Znači, još od 2007. godine, periodično od izbora do izbora, slušamo ta obećanja gradonačelnika Bandića, ali evo, nažalost, evo sad je i platforma Možemo preuzela taj modus operandi bivšeg gradonačelnika i još jedno obećanje je prekršeno. Da nešto nije u redu, mogli smo već zaključiti i prilikom izrade prijedloga proračuna za 2023. godinu, kad nije bilo predviđena nikakva sredstva za izradu projektne dokumentacije, ali evo, naivno smo tada mislili da je jednostavno napravljen nehotični previd
pa smo predložili amandmanom 2 milijuna eura za izradu projektne dokumentacije za izgradnju Jarunskog mosta. Odbijajući taj amandman, već tada je bilo jasno da taj projekat nije u fokusu ove vlasti, što je nažalost, evo, prošlo tjednom izjavom dogradonačelnice Dolenec i potvrđeno. Ja ponavljam, to je, ja sam osobno i odrastao u tom zapadnom dijelu grada Zagreba i svjedok sam da je to doista, evo, 50-godišnji san našeg dijela grada Zagreba, koji gravitira tom zapadnom dijelu. Uveliko bi se rasteretio, znači, i rotor, i Jadranski most, i mislim da je to nasušna potreba, a još i dodatno, ne znam koliko znate, i na toj predviđenoj trasi ima i dosta naših sugrađana kojima je bilo zabranjeno dograđivanje kuća i prodaje zemljišta iz razloga što je ta trasa bila rezervirana za buduću trasu spoja, znači Ilice preko Jarunskog mosta sa Jadranskom avenijom.